Mi smo Monera, samo da predstavim band, ovdje je glavni čovjek, Jakša, gitara I vokal I autor svi moji pesma. Veliki pokon zločin. Druga gitara, tamo Martin. Martine, Riki Martine, brate, svatine. I ovaj dječko ovdje što svira bubljene, plavi, lepota. Vlada! Nazivamo K-, ali danas Kosta. E da, I ovo je posljednja pesma, ćemo sviđati večeras. I moj Artex Spu je tražio da mu posjetim ovu pesmu, ja ću mu posjetim. Spu, brate, ovo je za tebe. E, I još jedna stvar. Ne znam, brate. Ne znam, ne znam što kaže, hvala što si došli. Hvala svima što su došli. I hvala Rejdi Leju koji su sviđali s nama. To na kraju, čekaj, nismo još gotovi. Komodro. Skoro. Neću poslije šta malo. I svima vam u studiju. Time! Oh, wow!
tako je danas podijelio da je svirku s nama. I tako, vidimo se opet na jednom sustru. Ćao!